Općinski sud u Ljubuškom odbio je pritvor za bivšeg rukometaša, što je izazvalo burnu reakciju javnosti. Predsjednica suda Ankica Šuljak kaže da to što Denisova majka radi na istom sudu ne bi trebalo utjecati na predmet. Klara ima podršku normalnog dijela javnosti, no Rulja važe svoja mišljenja o njenoj ličnosti i njenom tijelu i njenoj osobnosti te donosi zaključke. Mrtvi hladni bez svijesti da možda ta osoba čita komentare. Kosovska policija objavila je video sniman dronom koji pokazuje muškarca s teškim naoružanjem za vrijeme opsada manastira u Banjskoj na sjeveru Kosova. Kosovski ministar unutarnjih poslova Šelal Svečla tvrdi kako je sve krenulo od Aleksandra Vučića i da je ovo pokušaj destabilizacije Kosova. Željko je autom upao u kanal uz cestu u naselju Batinska. Spasio ga je Vladimir. Odjednom kao da je negdje popustila brana te voda počela naglo rasti. Znao sam da bi se, ako ne uđemo kanalom, mogao utopiti. Kaže nam Vladimir. Vozač Željko Šimunović vraća se od liječnika. Pretpostavlja se da mu je pozvalo, a na sreću nije brzo vozio.